Sljedeće pitanje postavit će poštovana zastupnica Ermina Lekaj Prljaskaj, ministru financija doktoru Zdravku Mariću. Izvolite. Hvala lijepo potpredsjedniče Hrvatskog sabora, poštovani predsjedniče Vlade, poštovani ministre. Moje pitanje se odnosi na rad inspektora carine i porezne uprave jer ne postupaju u skladu sa zakonom, a s time i poreznim obveznicima narušavaju pravo na podnošenje pravnog lijeka, a kao što znamo to je temeljno ljudsko pravo koje je zajamčeno Europskom konvencijom i Ustavnim zakonom Republike Hrvatske. Stoga moje pitanje glasi: da li je poreznom obvezniku povrijeđeno Ustavom zajamčeno pravo na podnošenje pravnog lijeka ukoliko se tijekom poreznog nadzora pojavi sumnja da je porezni obveznik počinio prekršaj sukladno članku 62. stavku 2. Općeg poreznog zakona, ako se poreznom obvezniku ne omogući podnošenje prigovora na zapisnik o poreznom nadzoru, a sve sukladno članku 126. stavku 3. Općeg poreznog zakona. I drugo pitanje je: može li porezno tijelo ili carinski službenik donijeti rješenje iz članka 124. stavka 1. Općeg poreznog zakona postupajući protivno odredbi članka 123. Općeg poreznog zakona? To se konstantno dešava u praksi, s time da sam izrazila nezadovoljstvo malih poduzetnika i obrtnika. Očekujem vaše pitanje i rješavanje ovog. Odgovor poštovanog ministra financija. Hvala lijepo poštovana uvažena zastupnice. Na ovu temu smo i između ostalog i prije komunicirali i u okviru vaših zastupničkih pitanja. Dakle, kratak odgovor na prvi dio pitanja. Dakle, Ustav vrlo jasno kaže, dakle, zajamčeno pravo na pravni lijek. Dakle, bilo kakvo uskraćivanje takvog prava je onda u koliziji sa Ustavom i to je vrlo jednostavno i vrlo jasno za razgraničiti. Međutim, u nastavku pitanja referirate se na pojedine članke Općeg poreznog zakona. Dakle, u tijeku poreznog nadzora, u tijeku nekog poreznog postupka sukladno članku 123. moguće da se pojavi sumnja da je počinjen prekršaj ili neko možda i kazneno djelo koje onda u tom slučaju zapravo znači da je dužnost naravno tog tijela, poreznog tijela, obavijestiti i informirati i prenijeti naravno na nadležne službe na daljnje postupanje. Ali taj postupak ne ugrožava postojeći porezni postupak i oni se mogu voditi paralelno. I s tim u svezi zapravo vrlo jasno treba još jedanput ponoviti, jer postoji članak u Općem poreznom zakonu koji vrlo jasno propisuje da svaki porezni obveznik ima pravo na pravni lijek, odnosno prigovor u smislu da ne može biti kraći u roku kraćem od 5 dana, odnosno duljem od 20 dana. Što se tiče ovoga pitanja vezano za carinsku službu, carinska služba je u Općem poreznom zakonu kao i porezna služba, kao i neki drugi prepoznata kao porezno tijelo i sukladno svim ovlastima koje su zapravo i dane u Općem poreznom zakonu, između ostalog ima i mogućnost i pravo naravno donositi rješenja koje opet, ponavljam još jedanput, su na tragu i zakona, ali naravno i samog Ustava. Obzirom i na vrijeme koje imam još za odgovor, mogu vam reći dakle da je namjera i Općeg poreznog zakona i svih izmjena koje smo uveli u porezni sustav zapravo ipak da Porezna uprava i sva tijela imaju jedan partnerski odnos i partnersko pristup prema poreznim obveznicima. I nebrojeno puta smo rekli da želimo veći naglasak staviti na prevenciju i edukaciju poreznih obveznika, pojednostavljivanjem poreznih propisa olakšati i poreznim obveznicima i Poreznoj upravi, odnosno carinskoj službi, ali isto tako naravno postoje vrlo jasno definirane odredbe zakona kojih se moraju svi pridržavati i poštovati. Ove godine je provedeno negdje oko 12 000 nadzora, bilo Porezne uprave, bilo carinske službe. Moram reći da u prosjeku oko 50% na provedenim mjerama su utvrđene nepravilnosti. Ali isto tako moram apostrofirati da ona krajnja mjera, a to je pečatiranje, odnosno zabrana rada, je provedena u svega
u prosjeku nekih 3 do 4% od utvrđenih tih nepravilnosti. Zaista kao krajnja mjera se utvrđuje ono što stalno apeliramo od samog početka, od prvog kruga porezne reforme, da želimo naravno taj partnerski odnos i da sigurno ne želimo da se za neke bagatelne prekršaje, imamo trenutno jedan u medijskom prostoru i u javnosti jedan slučaj za koji vjerujem da će biti i upita medija i javnosti, carinska služba će dati priopćenje na tu temu pa ćemo između ostaloga i na toj temi zapravo vidjeti da porezne vlasti nastoje postupati upravo u skladu sa zakonom i Ustavom RH. Hvala lijepo. Hvala. Izvolite zastupnice Lekaj Prljaskaj. Zahvaljujem na odgovor. Djelomično sam zadovoljna. Nadam se da će u praksi biti ovaj partnerski odnos između poreznih obveznika i inspektora carine i porezne uprave, jer u praksi je drugačija situacija i nadam se i očekujem da će se riješiti to. Hvala lijepa.